Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Slijedi još jedna tema u kojoj ću pokazati što sve mogu Yamahini aranžeri novije generacije. Za početak, poslušajte zanimljiv primjer jednog audio ritma koji je obrađen na poseban način. Možda ste ostali zbunjeni, ali vokal koji se sinhronizira s tempom nalazi se direktno u stajlu. Da sve bude još interesantnije, na nekim dijelovima možete čuti kako je korišten vokalist. Ovo je vrlo zanimljiv koncept koji do sada nitko nije prikazao niti objasnio, pa je ovo još jedna ekskluziva koju možete vidjeti na mom kanalu. Dakle, danas ću govoriti o audio stajlovima. U prošlom videu sam pokazao kako ih možete izdvojiti iz peka i preslušati na klavijaturi direktno s USB stika. Sada ću detaljnije opisati što su to audio stajlovi, od čega se sastoje i kakve su im karakteristike. Naravno, napravit ću usporedbu sa standardnim ritmovima, a radi lakšeg razumijevanja nazivat ću ih MIDI stajlovi. Prvo poslušajte razliku u zvuku, uzeo sam par primjera koji se nalaze u Tyrus 5, a iste možete skinuti s Yamahine službene stranice. Nadam se da ste čuli razliku. S tehničke strane gledano, razlika je u tome što se zvuk kod standardnog ritma stvara putem odsviranih MIDI informacija, dok kod audio ritma svira audio zapis. Recimo, to je kao da ste mobitelom snimili živog bubnjara i onda par taktova te snimke unijeli u strukturu stajla. Prednost MIDI stajla je ta što možete mijenjati elemente po želji i određivati dinamiku sviranja. Pored toga, svakom elementu možemo određivati karakteristike u drum editu i na taj način dodatno prilagoditi bubanj ostalim instrumentima koji sviraju. Kod audio stajla možemo jedino utjecati na master volumen i na generalni efekat. Preciznije rečeno, ne možemo ga uopće mijenjati, dok na MIDI stajlom imamo potpunu kontrolu parametara. Alat kojim se kreiraju bubnjevi za audio style zove se Audio Freezer. Možete ga skinuti s Yamahine stranice. U njega unosimo lupove,
dodjeljujemo ih sekcijama stajla i na kraju spremamo u poseban format koji ima ekstenziju AUS. Izrada ritma se nastavlja u klavijaturi u style kreatoru. Audio stylovi su specifični po tome što imaju ograničene vrijednosti za tempo. One prije svega ovise o strukturi odsviranog motiva, ali raspon tempa je sasvim dovoljan za normalno korištenje i sviranje. Poslušajte jedan primjer specifičnog etno ritma gdje bubanj svira na posebnom kanalu namijenjenom za audio drum. Mogli ste čuti da je ritam vrlo rastezljiv i možemo bez problema smanjivati tempo do -40 ili ga isto tako i podizati. Ovaj raspon od 80 BPM je sasvim dovoljan i tu ne treba tražiti nikakve zamjerke. Ako neko baš želi više od toga, možemo pristupiti i na drugačiji način. Poslušajte isti motiv audio bubnja koji je obrađen drugačijom metodom. Njega sam postavio na kanal 10. Ovaj bubanj sam obradio u programu Recycle. Tamo sam ga isjekao na dijelove i onda spremajući pretvorio u format Rex 2. Zbog te karakteristike se audio loop može razvući u još većoj mjeri nego što smo to čuli kod audio styla. Pitanje je sad koliko to uopće ima smisla, jer živi bubnjar nikada neće ostati u istom načinu sviranja kada se tempo pjesme rapidno promijeni. Ipak dobro je znati da se i na ovakav način mogu izračivati ritmovi, pa neka svako odabere ono što mu više odgovara. Dakle, možete primijetiti da se kod Yamahinih novinih aranžera u jednom ritmu mogu istovremeno svirati 3 različita formata. Onaj prvi koji smo čuli AUS, ovaj sada Rex i MIDI je standardni format koji inače koristi Yamahin style. Svaki od njih se nalazi na posebnom kanalu i to otvara potpuno nove mogućnosti, pogotovo kada se radi o miksu ritma. Inače ne koristim ovakve stajlove, ali poslušajte jedan koji sam napravio samo za ovu prezentaciju.
I kao što ste mogli vidjeti i čuti, postoje 3 kanala namijenjeni za bubanj i u svakome svira različiti format. AUX, REX i MIDI. To je Yamaha riješila odlično i nadam se da će nakon ovog videa neki kolege odustati od filozofiranja i pametovanja da li su bolje riješeni audio stylevi na Korgu, Ketternu ili na Yamahi. Za ozbiljnu analizu aranžera potrebno je dobro poznavati modele koje se uspoređuju i ako to nije tako, onda se priča svodi na razinu gatanja babe Vange. To je onda smiješno i neprofesionalno. A sada se vraćam na sami početak videa i pogledajte na kratko iz drugog ugla kako je to izgledalo kada je u style ugrađen vokal. Vjerujem da je sada mnogo jasnije kako sam ovo izveo. Dakle, snimio sam vokal i pridružio ga na kanal gdje bi trebao svirati audio bubanj. Sve to odlično funkcionira i što je najbitnije, Yamaha vrlo dobro procesira promjenu brzine na vokalu. I za sami kraj videa sam ostao dužan objasniti još jednu sitnicu. Kako je radio vokalist? Stvar je vrlo jednostavna. Postavio sam da audio kanal ritma odlazi na subizlaz. Kablom sam ga preusmjerio prema mikrofonskom ulazu i to je sve što treba učiniti. I evo, to bi bilo to. Nadam se da je video bio zanimljiv i koristan. Ako vam se dopada, kliknite like, podijelite ga s prijateljima ili na društvenim mrežama. Slobodno pitajte u komentarima i ako vas nešto zanima, rado ću vam odgovoriti. Pratite me i dalje, naravno, a ja ću se truditi da održim dinamiku po načelu svaki tjedan video 1. Za sada toliko, hvala vam na gledanju i primite puno pozdrava od Kaspera.